Župan Sisačko-moslavačke županije Ivan Celjak potpisao je ugovor sa Milenkom Strižakom, vlasnikom objekta u kojem će biti osiguran prostor za rad zdravstvenih ustanova i upravnih odjela Sisačko-moslavačke županije sa područja grada Petrinje, a koji su uslijed potresa svoje djelatnosti privremeno obavljali u kontejnerima. Nakon što smo u Sisku vratili ambulante Doma zdravlja i privatne ordinacije iz kontejnera ispred Doma zdravlja Sisak u čvrsti siguran objekt u centru Siska, isto činimo i sa zdravstvenim ustanovama na području grada Petrinje. Dakle, iz Siska u Petrinju u čvrsti siguran objekt vraćamo službu za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije, zatim iz kontejnera u čvrsti siguran objekt vraćamo službu za školsku i sveučilišnu medicinu Zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije, isto tako odsjek za mentalno zdravlje, prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti također Zavoda za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije. Osim odjela i službi za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije, u čvrst i siguran objekat, ovdje vraćamo i Zavod za hitnu medicinu Sisačko-moslavačke županije. Zatim iz Siska u Petrinju vraćamo i odjel za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju u okviru opće bolnice dr. Ivo Perišić Sisak, naglasio je župan te nastavio. Što je osobito važno, jer Petrinjke i Petrinjci više neće ići u Sisak na rehabilitaciju, nego će usluge rehabilitacije primati ovdje u Petrinji u čvrstom i sigurnom objektu. Isto tako, osim službi odsjeka odjela naših zdravstvenih ustanova, u čvrsti siguran objekt vraćamo i službenice Sisačko-moslavačke županije koje rade ovdje u kontejnerima u Petrinji, dakle u okviru upravnog odjela za poslove skupštine, pravne i opće poslove, zatim upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i hrvatske branitelje, te upravnog odjela za gospodarstvo, investicije, razvojne projekte i fondove EU, kao i upravnog odjela za prostorno uređenje, graditeljstvo i obnovu. Na ovaj način osiguravamo kvalitetne uvjete za pružanje usluga u području zdravstvene skrbi, isto tako za pružanje usluga građanima Petrinje u okviru nadležnosti Sisačko-moslavačke županije. Vlasnik objekta Milenko Strižak istaknuo je kako je riječ o multifunkcionalnoj zgradi koja je građena sa namjenom doma za starije i nemoćne, ali može biti i puno više od toga. Meni je drago da je županija prepoznala potencijal ovog objekta. To je jedna multifunkcionalna zgrada koja je građena u početku s namjenom doma za starije i nemoćne, ali u perspektivi ja sam vjerovao u to da ona mora biti i vrijednija i u većoj funkciji. Ona ima 4 ulaza, uredno je podnijela ovaj katastrofalni potres, a mi smo negdje kao jednu svoju poslovnu odluku odlučili da odmah negdje nakon mjesec dana iza tog potresa da bismo zatvorili ovaj naš posao i ponudili je. Evo, sreće da će se to dogoditi sada i prije zime u interesu svih sugrađana i drago mi je da je tako. Zahvaljujemo županu na trudu i radu u smjeru uspostavljanja zdravstvenog standarda kakav smo imali i prije potresa. To je važno za brojne korisnike usluga fizikalne medicine, jer nije u pitanju samo Petrinja, nego i 55 okolnih sela, objašnjava doktorica Tatjana Vrga. Izuzetno nam je važnost što se to događa upravo u ovom mjesecu, kada nam je godina dana od kada smo mi Petrinjci izgubili naš grad, ali dokazujemo da smo čvrsto na tome da ga obnovimo, jer smo ostali ovdje unatoč svemu i želimo svaku svom dijelu dati obol tome i izvršiti svoje poslanje. Pogotovo nam je važno to za sve naše stanovnike, za potrebite u fizikalnoj medicini i rehabilitaciji, jer nemojte zaboraviti da nije samo Petrinja u pitanju, nego i 55 sela okolo, koji jednostavno u ovom razornom potresu su još dodatno izgubili prometnu povezanost i jednostavno nisu bili u mogućnosti obavljati fizikalnu terapiju u Sisku. Mi smo uspostavili tu ordinaciju u kojoj smo u kontejneru radili 2 puta tjedno od drugog mjeseca, čisto da znadu da smo tu uz njih i da ćemo napraviti sve što možemo. E sada ono što moram uistinu od srca pohvaliti, pogotovo u ovom mjesecu gdje smo puno nas, uključujući mene i moju obitelj, po drugi put ostali bez svoga doma, ali ne posustajemo i iskreno od srca vam želim zahvaliti gospodine župane, gospodine Celjaku na iskazanoj empatiji, na suosjećanju, a pogotovo i na angažmanu što ste prepoznali
gdje treba uložiti maksimalni trud, što ste svojim angažmanom uspjeli doći do ovoga rješenja. Jer to je ljudima, odnosno našim bolesnicima, izuzetno važno. Naglašavam da je riječ o mahom starijoj populaciji sa velikim problemima sustava, sa kretanje populaciji invalida i populaciji naših branitelja koji isto tako, nažalost, sve više imaju teškoća sa sustavom za kretanje. Također, učvrsti siguran objekt na adresi Vlatka Mačeka 47 u Petrinji vraćaju se i Upravni odjel za zdravstvo, socijalnu skrb i hrvatske branitelje, Odsjek za hrvatske branitelje, Upravni odjel za poslove skupštine, pravne i opće poslove, Odsjek za opću upravu, Upravni odjel za gospodarstvo, investicije, razvojne projekte i fondove EU, Odsjek za gospodarstvo te Upravni odjel za prostorno uređenje, graditeljstvo i obnovu.